Večer svima, veliki vam pozdrav, ponovno smo zajedno u novom prilogu. Ovoga puta me put vodi kroz slovenska sela koje se nalaze u Dolenjskoj regiji u Sloveniji. Posjetio sam Ivančnu Goricu, Trebnje, Mirnu, Šentrupert, najveći zatvor u Sloveniji Dob kod Mirne i na kraju idilično mjestece Mokronog, koje ima ime po mokroj nozi. Lijepa hvala svima koji me pratite, pišete komentare i dajete podršku ovome kanalu, jer bez vas svih teško bi uspio. Posebna zahvala na donaciji vjernoj pratiteljici Katarini, pratitelju El Comandantu, pa tako i svim ostalima. YouTube, all the subscribers who follow me on this channel, welcome, thanks for comment and likes. Ovo što vidite je firma tvrtka Akrapović, je proizvođač vrhunskih ispušnih sustava za motore i automobile, ugrađuju se u motocikle i sportske automobile visokih performansi. Tvrtku je 1990. pod imenom Škorpion osnovao slovenski vozač utrka Igor Akrapović. Današnji naziv tvrtka nosi od 1997. godine. Akrapović ispušne sustave koriste motocikli u prvenstvima MotoGP, Superbike, Supersport, Supermoto, Motocross, Enduro i Rally Raid. Gotovo 99% svojih proizvoda tvrtka izvozi van Slovenije. Općina Ivančna Gorica jedna je od općina u Republici Sloveniji sa 17.000 stanovnika, a središte joj je u Ivančnoj Gorici, koja sa susjednim naseljima stična i Šentvid pri Stični činu naselbinsku jezgru općine.
fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Trebnje je grad u Sloveniji sa gotovo 4000 stanovnika i središte je općina Trebnje. Naziv vjerovatno potječe od staroslovenskog rituala žrtvovanja nekada zvanog treba, koji se izvodio na području Tičnica. Mještani još uvijek koriste naziv brega za čišćenje
za čišćenje usjeva. Trebnje je razgranato urbanizirano naselje u dolini donjeg toka rijeke Temenice u Dolenskoj. Mjesto se nalazi uz željezničku prugu i glavnu cestu Ljubljana-Novo mjesto. Stara jezgra naselja sa župnom crkvom stoji blago uzvišeno na lijevoj obali rijeke Temenice, dok se novi dio prostire sjeverno od željezničke pruge i stare ceste prema Novom gradu. U Trebnjem također postoji škola. Trebnje uključuje područja i zaseoke Stari grad, Kamna gora, Vina gorica, Hrib, Prapreće, Cviblje, Paradiš, Križišće i Pristava. U starim dokumentima mjesto se prvi put spominje kao podžupa 1163. godine. Trebnje se kao trg prvi put spominje 1351. godine. Župna crkva Marije je kasno gotička trobrodna crkva. Na ulazu je rimska nadgrobna ploča, a oltarnu palu oslikao je slikar Matevž Langus. Ispred crkve nalazi se spomenik misionaru i biskupu Frideriku Baragi. Na strmoj obali iznad glavne ceste stoji Trebanski dvorac, sagrađen navodno oko 1000. godine. Krajem 18. stoljeća Trebnje je bio sjedište Kotarskog komesarijata, kasnije i političkog, sudbenog, poreznog i obično izbornog Kotara, kao i važna poštanska stanica. Na gospodarski napredak utjecao je dobar prometni položaj. Na raskrižju puta te Dolenska željeznica izgrađena 1894. godine i dionica pruge od Trebnja preko Tržića do rudnika ugljena Krmel, puštena u uporabu 1908. Unatoč dobrom prometnom položaju mjesto se nije razvilo i ostalo je malo gospodarsko središte poljoprivrednog područja sve do kraja Drugog svjetskog rata. Nakon 1958. godine, kada je Trebnje postala središnja općina i kada je izgrađena nova cesta Ljubljana-Zagreb. Industrializacija Trebnja otvara mnoga nova radna mjesta u metalskoj, drvenoj, tekstilnoj industriji i industriji građevinskog materijala. Uz lokalnu cestu prema Mirni izgrađena je i jedna od većih obrtničkih zona u Dolenskoj. Thank you.
Ovo sa desne strane je tvrtka Trimo Trebnje, koja je slovenska tvrtka sa sjedištem u Trebnju. Bavi se proizvodnom metalnih konstrukcija i njihovih dijelova. Osnovano je 1961. godine. Trimo je vodeći pružatelj visoko kvalitetnih rješenja za ovojnice zgrada, uključujući vatrootporne krovne i fasade te metalne modularne jedinice za poslovne zgrade. Proizvodi proizvedeni u tvornicama u Sloveniji i Srbiji najviše se izvoze u zemlje zapadne i srednje i istočne Europe. Tvrtka prodaje svoje proizvode i usluge pod vlastitim brendom u više od 60 zemalja svijeta, a ima vlastitu prodajnu mrežu u gotovo 30 zemalja. Mirna je zbijeno naselje sa nešto više od 1300 stanovnika, uz istoimenu rijeku i središte je općina Mirna. Naselje se razvilo na spoju brda i kotline na ušću rijeke Mirna u potok Vejar i Zabrščicu, uz državnu cestu i željezničku prugu koja povezuje Trebnje sa Sevnicom. Naselje se nalazi na poplavno zaštitenim terasama zapadnog dijela sliva Mirne. Prostrana dolina okružena je brežuljcima, obraslim poljima, livadama i vinogradima ili šumom. Rijeka Mirna duga je 45 km i ulijeva se u rijeku Savu u Boštanju.
odgojno-popravni dom do primirni najveći je odgojno-popravni dom u Sloveniji. U njemu su smješteni osuđenici koji služe kaznu dužu od godinu i pol do 20 ili 30 godina zatvora. Dob ima otvorene, poluotvorene i zatvorene odjele koji su odvojeni po stupnju zatvorenosti i ograničenja slobode kretanja. Zatvoreni odjel ima kapacitet od 233, poluotvoreni 63, a otvoreni 17 osuđenika. Zavod se nalazi u Slovenskoj vasi na Dolenskom. Poluotvoreni dio Slovenska vas nalazi se u neposrednoj blizini matičnog ureda, dok je otvoreni dio Puščava od njega udaljen oko 3 km. Na mjestu gdje je nakon rata sagrađen zatvor, stoljećima stao je kurija dom.
Šent Rupert, također Šent Rupert, je naselje u jugoistočnoj Sloveniji i sjedište općine Šent Rupert. Naselje je dobilo ime po svetom Rupertu, zaštitniku župne crkve. Izvrno se mjesto zvalo Škriljevo po čvrstom laporu koji se lomi poput škriljevca. Šent Rupert leži u kotlini južnog dijela Dolenskog gorja. Dolinom protječe rijeka Bistrica koji se ulijeva u rijeku Mirnu. Naselje se nalazi na nadmorskoj visini od 280 metara. Zbog okolnih planina mjesto ima povoljnu klimu tijekom cijele godine. Materijalni povijesni izvori pokazuju da su Šent Rupert i okolicu bili naseljeni već u drugom tisućljeću pre naše ere. Iz željeznog doba sačuvani su tragovi utvrda i grobova. Za vrijeme Rimskog carstva Rimljani su 14. godine nove ere osvojili i ovo područje i u blizini današnjeg Trebna izgradili naselje Latobriđkum, gdje je bio stalno stacionirana veća vojna jedinica. Sačuvani su i mnogi ostaci iz ovog razdoblja. Do svibnja 2006. godine selo je bilo središte mjesne zajednice Šent Rupert u općini Trebnje, a od tada je sjedište samostalne općine Šent Rupert. U Šent Rupertu je poznata župna crkva Svetog Rupert, sagrađena između 1415. i 1420. godine i jedna je od najvećih gotičkih crkva u Sloveniji. Zaštitena je kao spomenik kulture od državnog značaja. Thank you.
Mokronog. Mokronog je naselje u Sloveniji i središte općine Mokronog Trebelno. Mokronog je zbijeno naselje na južnom rubu kotline koje presjelca rijeka Mirna te željeznička i cesta Trebnje-Sevnica. Kotlina je okružena šumovitim brežuljcima ispod kojih se nalaze vinogradi. Na jugu se uzdiže priča 400 metara nadmorske visine, a na zapadu zapečar 412 metara. Jezgra sela je zbijeno cestovno naselje izgrađeno pretežno više katnicama koje se blagdo uzdiže od sjeveroistoka prema jugozapadu. Kao naselje Mokronog se prvi put spominje 1137. godine, a kao trg 1279. godine. Od zidina sagrađenih oko 1340. godine jedino je dobro očuvan četverokutni strelov turn. Kula se prvi put spominje 1280. godine. Župna crkva građena je u stilu baroknog klasicizma od 1822. do 1824. godine. Mokronog je rano postao poznat po kožarskom i postolarskom obrtu kao i sajmovima za selo, a posebno je bio poznat po sajmovima svinja. Najpoznatiji je bio sajam u subotu uoči Svetog Jerneja 24. kolovoza, vezana uz pohod božanskom stazom do crkve Žalosne Majke Bože na Žalosnoj gori. Važnost mjesta porasla je u 19. stoljeću, kada je 1808. godine osnovana pučka škola, a 1815. godine izrađena kožara koja je radila do 1943. godine, kada su Nijemci uništili bombaškim napadom. Između dva svjetska rata, Mokronološko rudarsko društvo istraživalo je nalazište željezne rude na širem području.